Djevojčice i dječaci iz Zagrebačkog dječjeg vrtića Šumska jagoda pozvali su nas u goste. Ovi slatki vrtićarci imaju svoj vrtićki zbor. Redovito prate program dječje televizije i uživaju u pjesmama s naše top liste. Pjevam u zboru jagodice. Tog sunčanog dana uživali smo svi zajedno u parku vrtića. Otpjevali su nam jednu od svojih omiljenih pjesma. Kako se zove ta pjesma? Grad Zagreb. Ljubav prema svom gradu ponosno pokazuju, a što je to što im se najviše sviđa u Zagrebu? Medvedgrad. Rijeka Sava. Zašto baš rijeka Sava? Zato jer mi se sviđa kako izgleda. A što se tebi najviše sviđa u Zagrebu? Jagode. Nakon pjesme o gradu Zagrebu razveselili su nas brojalice. Ponosno su mi pričali kako vole ići u vrtić jer se tu igraju, pjevaju, crtaju i super zabavljaju. Što su to brojalice zapravo? Pa neke pjesmice koje su broje i tak mi učimo te pjesmice. Poslušajmo brojalice koje su nam pripremili naši mali prijatelji. A to su... Enci, benci i medo brundo. Žužu. Pozdrav svojim gledateljima. Pozdravljam svoju mamu. Svoju mamu Anu. Svim pozdrav sa dječje televizije.